Zlatnu misu 50 godina svećeništva proslavio je monsinjor Stjepan Belobrajdić, umirovljeni svećenik Đakovačko-osječke nadbiskupije, papinski kapelan i začasni kanonik prvostolnog kaptola. Svečano euharistijsko slavlje uz geslo "Obnovimo se u ljubavi prema Bogu i bližnjemu", koje je bilo i njegovo mladomisničko geslo, u župnoj crkvi Uzvišenja Svetog križa u Oprisavcima kod Slavonskog Broda, u kojoj je 1974. započeo svoju župničku službu, zlatomisnik je slavio u zajedništvu s 14 svećenika, a sudjelovao je i monsinjor Ivan Čurić, pomoćni biskup Đakovačko-osječki. Ono najveće što je kod mene, to je zajedništvo s ljudima, što se pokazalo i danas kod ove svete mise, kroz jedno zajedništvo, ali i kroz jednu pjesmu, kroz jednu radost, kroz ono što ljudima danas najviše fali, a to je ono da priznajemo da smo od Boga stvoreni i od Boga svakodnevno ljubljeni. Prvo svako mora biti čovjek biti, onda kršćanin, pa onda te kasnije idu redovi, svećeništvo i sve ostale titule, ali prvenstveno mora biti čovjek. I kada čovjek koji s Bogom računa i koji je svjestan da ga Bog ljubi onakav kakav je, onda može ići naprijed, ako, a to čovještvo se onda odražava u susretu sa drugim ljudima. Uvijek se radujemo kad crkvena zajednica prispjeva slavlju mladih misa, a to znači ređenju novih svećenika, ali je jednako tako radosna, na neki način i još snažnije, kad može Bogu zahvaljivati za pola stoljeća svećeničkog života i djelovanja. Želimo i današnje slavlje zlatne mise monsinjora Stjepana Belobrajdića doživjeti doista na vjernički način, onako kako nas biblijsko razumijevanje jubileja i poziva da prihvatimo duboku, duboku životnu istinu da sve pripada Gospodinu. I današnji jubilej, vjerujem da monsinjor Belobrajdić doživljava na način vjere, a da vjeru i svoje svećeništvo doživljava na način ljubavi. Homiliju je održao velečasni Robert Jugović, župnik u Županji, koji je sa zlatomisnikom u Brodskoj župi Duha Svetoga proveo svoj đakonski praktikum i bio na službi župnog vikara. Kad sam mu kao njegov đakon praktikuma donio pozivnicu za svoju mladu misu i dao, učio mu, naravno očekujući da će s radošću prihvatiti, on kaže, neću ti doći. I bilo je tako. Nije došao. Ali on će reći sigurno zašto tablet se na to osvrnuti. No, ono što kroz taj jaram sam naučio, naravno potičući onim geslom koje je mladomisnik sam sebi stavio na svoja ramena, kada je započinjao svoj hod kao mladomisnik, a to je: obnovimo se u ljubavi prema Bogu i bližnjemu. Tako i ja, obnavljajući se u ljubavi prema Bogu i bližnjemu, nisam to zamjerio, nego, evo, dobri Bog je dao da drugu godinu kao kapelan, odnosno sljedeću godinu kao kapelan, ostanem u njegovoj župi. E sad ne znam čije je to vreme bilo, moje ili njegovo, on će za sebe reći. Znakoviti su bili i prinosni darovi koje je na oltar donosilo po dvoje župljana, odjevenih u narodne nošnje iz sve četiri župe u kojima je zlatomisnik služio. Plodove zemlje i vodu župljani iz Oprisavaca, kruh i hostije župljani Brodske župe Svetog Leopolda Mandića, vino i kalež župljani župe Duha Svetoga, te cvijeće i fotografiju sve četiri župne crkve župljani Brodske župe Uznesenja Blažene Djevice Marije. Čestitke zlatomisniku uputio je na kraju mise u ime župljana domaći župnik Ivan Stipić, te zajedno sa župljankom Ankicom Radić, prvom koju je monsinjor Belobrajdić krstio u toj župi, predao slavljeniku prigodni dar. Odrasto živio, proveo svoju mladost sa velečasnim, prečasnim Stjepanom Belobrajdićem i danas sam pun dike i ponosa da smo nakon 50 godina se skupili ovdje u ovoj župi, da odamo njemu zahvalu prije svega za ono što je učinio za sve nas ovdje u ovim župama u kojima on bio kroz ove sve godine. Ostavio duboki trag. Skupili smo
kolege koje znamo iz ovih župa, gdje on bio sveštenik i naišli smo na jedno vrlo veliko razumijevanje, odaziv i evo, hvala Bogu, došli smo do ovoga na čemu danas jesmo. Svoje umirovljeničke dane monsignor Belobrajdić provodi u župi Uznesenja Blažene Djevice Marije u Brodskom Vinogorju. Ja bih rekao da ne meni, nego cijeloj crkvi, a osobito u župnoj zajednici, znači puno. Jer uloga svećenika, bez obzira bio župnik ili ne, bio u mirovini ili bio aktivni svećenik, zapravo njegova uloga, prvotna uloga je da bude duhovni otac. I zato vjerujem, evo, da i monsignor Stjepan u svom dugogodišnjem svećeničkom radu kroz ovih 50 godina u svakoj župi u kojoj je bio ostavio jedan veliki trag kao duhovni otac. A to je ono što čini i dan danas u našoj župnoj zajednici. Misno slavlje svojim supjevanjem uveličali članovi domaćeg župnog zbora i muška pjevačka skupina Veseli Šokci iz Brodskog Vinogorja. A radost ovog velikog događaja nastavljena je i kasnije za obiteljskim stolom u mjesnom domu.